Krastavci su kultura koja potječe iz tropskih krajeva. Siju se kad prestane opasnost od mrazeva. Uz dobru gnojidbu stajskim gnojem nasad treba gnojiti i mineralnim gnojivima. Koliko pravilna gnojidba utječe na kondiciju nasada i prinos, mogli su se uvjeriti svi okupljeni na jednom od čak 60 demonstracijskog gnojidbenih pokusnih polja kutinske Petrokemije. Domaćin susreta i demonstracije gnojidbe obiteljsko je gospodarstvo Ivkice Horvat iz Podgoraca, naselja nedaleko Bjelovara, na kojem se krastavcima bave već treću godinu. Gdje mi pokušavamo ljudima pokazati koliko je važno prije nego što znači krenu uopće u bilo kakvu proizvodnju, pa ovdje konkretno i krastavaca, poznavati kakav je sadržaj hranjiva u tlu, odnosno šta imaju u tlu, što bi trebalo dodati, kada i u kojoj količini. Ovdje se znači konkretno radi o krastavcima sorte Ajax F1 i to je jedna industrijska sorta, znači ona će se koristiti u prehrambenoj industriji. Prije sadnje i podizanja ovog nasada stručnjaci Petrokemije uzeli su uzorke tla te napravili njegovu analizu koja im je bila temelj za buduću gnojidbu. Tu smo uzeli uzorke tla, obradili smo te uzorke u agrokemijskom laboratoriju Petrokemije i na osnovu tih rezultata koje smo dobili sastavljali smo tri različite varijante gnojidbe. S tim da smo vodili računa, znači bez obzira što smo uzimali različite formulacije gnojiva, da količina hranjiva bude podjednaka u svima. I kao kontrolu smo uzeli jednu varijantu koja znači nije uopće gnojena. To je ovako ostavljeno da vidimo usporedbe radi šta će se pokazati. Znači ovdje se radi o jednom teškom tlu i radi se o jednom siromašnom tlu. Znači ono što je ovdje bitno za naglasiti nije toliko, mi smo očekivali da će biti veća znači kiselost, međutim kiselost je 5,8 što evo recimo za krastavce čak i prihvatljivo iako na donjoj granici, ali je sadržaj humusa izuzetno nizak 1,8% i također sadržaj fosfora i kalija. Znači kali, krastavac voli kali i ovdje ga je puno premalo. Mi smo zato slagali gnojidbu tako da imamo veću količinu fosfora i kalija i ovoga nije nešto zahtjevno. Kad ju slažete, kad vidite šta imate i kad znate šta hoćete dobiti, onda to ide. Velik broj poljoprivrednika na krivi način obavlja gnojidbu budući da ne znaju što njihovoj zemlji nedostaje ili pak ima viška, pa umjetna gnojiva primjenjuju na pamet. Pa ovako, u našem laboratoriju znači nekakva analiza traje otprilike 3 tjedna, znači to može biti i kraći period i duži period, znači ovisno o tome koliko uzoraka pristigne i kolikom se brzinom može raditi. Što se tiče cijene te kemijske analize, kod nas ona košta 200 kuna, znači sama analiza tla i dobivate osnovne parametre, znači kolika je kiselost tla, koliki je postotak humusa i koliki je sadržaj fosfora i kalija. Što se tiče vremena, najbolje vrijeme za uzimanje uzoraka tla uvijek je kad je tlo znači dovoljne vlažnosti da vi možete do određene dubine uzeti uzorak. Jel? I uvijek ga uzimate naravno prije nego što ste radili bilo kakvu gnojidbu ili nešto tako. Jel? Da vidite šta imate nakon, evo recimo kad krastavci završe vegetaciju, možemo uzeti uzorak tla za iduću kulturu. Naši domaćini svjesni su važnosti pravilne gnojidbe zahvaljujući koje očekuju veći prinos, a time u konačnici i veću dobit. Svakih dva reda ima posebno gnojivo i vidi se razlika, jedino ovi što dva reda su bez gnojiva, to je opet slabiji. Pa da, plodovi su puno bolji, ima više roda na plantaži i tako. Ali u svakom slučaju, barem 50% je veći prinos na gnojenim varijantama nego na negnojenim, barem 50%. Jel? Ovo sad konkretno, na ove tri odvage, je veći prinos za 30%, ali s obzirom da vidjet ćete, znači tamo su već manji broj cvjetova, već se znači biljke suše, ovdje imate prekrasne cvjetove, ovdje će se još brat dugo, iako padne kiša, mislim da će oni imati kvalitetnu berbu do 9. mjeseca. Iako nam gnojiva uvelike olakšavaju proizvodnju, s njihovom primjenom treba biti oprezan te slušati preporuke stručnjaka,
kako biljku ne bi predozirali. Da, ljudi uvijek idu onom logikom od viška glava ne boli, međutim ja moram reći da od viška može glava jako bolit, ali to je upravo ono što sam rekla na početku, da smo mi, da je upravo to cilj naših demonstracijskih pokusa, pokazati koliko je bitno poznavanje količine sadržaja hranjiva biljci pristupačnog u tlu i onda na temelju toga sastaviti optimalnu gnojidbu i znači količinski i u vremenu kad će se vršiti i znači po nekakvoj cijeni koja će biti ljudima prihvatljiva. Gnojidba je jedan od temelja u biljnoj proizvodnji, a da bi ona bila i uspješna, nužna je suradnja sa stručnjacima Petrokemije, koji će na temelju analize vašeg tla znati na koji način pristupiti pravilnoj gnojidbi, koja može dati očekivane rezultate.